Da, nepravomoćna presuda nakon 32 godine mislim da predstavlja ogroman poraz našeg pravosuđa. Dakle, procesi za ratne zločine jesu jako teški, ali nije li užasno apsurdno da se ovaj proces još uvijek razvlači. Dakle, i na kraju krajeva, ono, svaki put kada bude nekakva presuda za bilo čiju smrt, za smrt bilo kojeg civila, mislim, koja je cijena ljudskog života? 7 godina, ne znam, to je, mislim, da je vrlo nezahvalno i na kraju krajeva, mislim da užasno ruši povjerenje u naš sustav i uopće u mogućnost da žrtve dobiju.